Peta obljetnica od kako je kardinal Jorge Mario Bergoglio izabran za papu obilježena je svečanim programom kojeg je organiziralo Središnje križarsko vodstvo. Uoči same akademije, euharistijsko slavlje u Zagrebačkoj pravostolnici predslavio je umirovljeni vojni ordinari u Republici Hrvatskoj, monsignor Juraj Jezerinac, u koncelebraciji s brojnim svećenicima. Uvodeći u slavlje, biskup Jezerinac podsjetio je kako je veliki štovatelj i zaljubljenik pape bio Ivan Merz, blaženik i utemeljitelj križarske organizacije, koji je 1925. godine inicirao proslavu papina dana. Bio je to milosni trenutak. Zašto? Razumjet ćemo ovo ako znademo da je to vrijeme jakih intelektualnih napada na crkvu sa teškim političkim posljedicama. Merz je shvatio kako je važno spominati se neki događaja, posebno područja vjere i vjerske istina, koje su od velike važnosti za život crkve i vjernika. To također vrijedi i za papin dan. Papa Franjo rado upotrebljava riječ sjećanje, što mi se inače jako sviđa. Time nam poručuje da se ne zaboravljaju događaji koji su veoma važni u osobnom životu, a posebno u povijesti crkve, koji su je obilježili, bilo u njezinoj patnji, bilo u radosnim trenucima vjerničkog života. Nakon svete mise uslijedila je svečana akademija u dvorani Vijenac nadbiskupijskog pastoralnog instituta, na kojoj je prikazana video projekcija mladih križarske organizacije iz Karlovca, koji su na humorističan način kroz 7 točaka prikazali važne odrednice iz djetinjstva i odrastanja pape, među kojima je i odluka da se odazove Božjem pozivu. Također govorilo se i o snažnoj povezanosti svetoga Josipa i pape Franje. Činjenica je sama da je njegov pontifikat započeo baš na svetkovinu svetog Josipa nam jako puno govori. I upravo u toj svojoj homiliji on je jako dobro povezao i svetog Josipa kao čuvara svete obitelji, da bi tako isto i papa trebao biti čuvar crkve. Naravno, Josip je bdio od malom Isusu, tako i papa kao papa, ali je pozvao i sve nas da i mi bdijemo Isusu, da mu budemo ugodan i lijepi stan u našim srcima. Već tradicionalno pročitana je i čestitka papi Franji u ime križarske organizacije i svih okupljenih na svečanoj akademiji. Čestitku je pročitala tajnica križarske organizacije Ivana Bošković, te ju zatim uručila tajniku apostolske nuncijature u Republici Hrvatskoj, monsignoru Blahovjaku. Sretni smo što ste upravo vi, dragi naš papa Franjo, poglavar naše crkve, petar naših dana, oruđe po kojem nam Bog progovara. Želimo vam blagoslovljenu, mirnu i radosnu ovu godinu pontifikata, kako biste i u njoj učinili sve ono što Bog od vas traži. Križari su vjerska katolička crkvena organizacija koja djeluje u duhu katoličke akcije, to jest surađujući u apostolatu crkve. 1945. godine zabranjeni su od komunističkih vlasti da bi svoje djelovanje obnovili prije 26 godina. I od tada njeguje i ovakvu vrstu djelovanja karizme ljubavi prema papi, a da pače to je sve na načelima žrtve Euharistije i apostolata koje je upravo utemeljio blaženi Ivan Merz. Druge odrednice su evo napose rad s mladima i evangelizacija i apostolat hrvatskog naroda u duhu evanđelja. Križarska organizacija evo u današnje vrijeme postoji u nekoliko biskupija u Hrvatskoj, nekoliko društava evo od Ogulina, Karlovca, Josipdola, ondje preko Zagreba, ovdje pa do Požege, Virovitice. Želja je križara da se i u ovim burnim vremenima njeguje ljubav prema Svetom Ocu i upućuje na papin primjer svakodnevne ustrajnosti u apostolskom nasljedovanju Isusa Krista. Glazbenim izričajem ovu akademiju upotpunio je zbor mladih župe uznesenja Blažene Djevice Marije u Stenjevcu, Totus Tuus. Osadite, da pošalješ me.